Sada ćemo pristupiti glasovanju. Prijedlog odluke o imenovanju Ivana Turudića glavnim državnim odvjetnikom Republike Hrvatske. Predlagatelj je Vlada Republike Hrvatske, a rasprava je zaključena. Dajem na glasovanje Prijedlog odluke o imenovanju glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske. Glasujmo. Glasovalo je 140 zastupnica i zastupnika, 78 bilo je za, 2 suzdržana i 60 protiv, te je donesena odluka o imenovanju Ivana Turudića glavnim državnim odvjetnikom Republike Hrvatske. Idemo sada, povreda Poslovnika, kolega Grbin, izvolite. Kolegice i kolege, pozivam vas da nakon ovog glasanja minutom šutnje odamo počast pravosuđu kojem ste zabili zadnji čavao u lijes. Kolega Grbin, dajem vam opomenu. Dajem vam opomenu jer to nije povreda Poslovnika. Idemo mi glasovati sada o Neka mu je zadnjoj vječna točki. hvala i slava mu.